Mi karticu, gdje piše zemlja? Da, mama će zalijepiti, gdje piše zemlja? Gdje je zemlja, gdje je zemlja? Zemlja, gdje je zemlja? Daj mamiju, daj mami zemlju. Bravo. Daj mami Saturn. Gdje je Saturn? Pogledaj bolje, gdje piše Saturn? Bravo. Miha, gdje je Merkur? Gdje je Merkur? Gdje je Merkur? Daj mami Merkur. Op. Merkur mami daj. To nije Merkur, to je Jupiter. Gdje je Merkur? Dobro si krenuo. Daj mi hvala. Gdje piše Mars, Miha? Gdje piše Mars? Daj mi. Hvala. Gdje piše Venera? Bravo. Bravo. Gdje piše Uran? Bravo. Gdje piše Jupiter? Bravo. I gdje je Neptun? Bravo, ljubavi. Super si bio.